U vijestima pogledajte. Uvjerljivih 5-0 Intera protiv Solina. U 12. kolu druge hrvatske nogometne lige Solin je napustio Zaprešić s 5 pogodaka u svojoj mreži. Rezultat od 5:0 savršeno ocrtava omjer snaga ove dvije momčadi. U strijelce su se upisali Duje Meda Kovačević u 28. minuti i Davor Rogač u sudačkoj nadoknadi drugog poluvremena, dok je Ilija Nestorovski obilježio svoj prvi hat-trick u dresu Intera. Zadovoljan sam, naravno da moram biti zadovoljan jer zabili smo 5 gola, ovo je već druga utakmica i Sesvetu smo zabili 3 gola, dakle 8 golova u dvije utakmice, to je već veliki napredak u efikasnosti i ono što mene posebno veseli je to da su ti golovi postignuti s akcije. Po kvaliteti igre Inter svojim navijačima trenutno pruža prvoligaški nogomet. To je posljedica odličnih taktičkih rješenja trenera Magića i velikog zalaganja svih igrača. No o jednom imenu se ove jeseni priča s posebnim entuzijazmom. Ilija Nestorovski, strelac 11 pogodaka u dosadašnjem dijelu prvenstva, trenutačno je najbolji igrač druge hrvatske nogometne lige. Zabio sam 3 gola, imao sam još par šansi gdje sam možao zabiti više gola, ali nije bitno to. Bitno je što smo dobili Solin sa 5-0 i što smo se produžili ovu pobjedničku seriju i ostavili smo u vrh ljestvice. Nakon Oršića, Inter opet ima vrhunskog strelca kojeg bi mnoge prvoligaške momčadi rado vidjeli u svojim redovima. On je definitivno jedan igrač koji se rijetko nalazi, a to je igrač koji lako postiže golove. To je vrlo teško naći, ne u Hrvatskoj, nego bilo gdje u svijetu, da je igrač koji se nađe u šansi, veliki postotak tih šansi zabije. Ilija je tek nekoliko mjeseci u Interu, pa smo ga upitali kako se osjeća u novoj sredini. Ja se momentalno razmišljam na svaku utakmicu da dajem 100%, svaku utakmicu da dobijemo i onda vidjet ćemo na zimi šta bit će, ali ja sam tu zadovoljan, tu sam se prerodio u Inter Zaprešić i sad mi je super tu i ništa ne razmišljam za Indinu. Već u subotu Inter gostuje u Kostreni. Pomorac spada u najuži krug momčadi koji se bore za ulazak u prvoligaško društvo. Biće teška utakmica, Pomorac malo zabija, ali malo i prima. To je ekipa koja je pod patronatom Rijeke, naravno da neće biti laka utakmica. Međutim, ovako kako mi igramo, ja sam optimist i moram biti optimist jer mislim da sa igrom možemo parirati ne samo drugoligašima, nego i da možemo ravnopravno igrati sa dosta prvoligaša. 21. listopada počet će radovi na ulici Maršala Tita od ulice Pere Devčića do Karbona. Promet u smjeru Zagreba odvijat će se normalno, dok će se iz smjera Zagreba koristiti obilazak. Desno na semaforu kod Kauflanda, ulicama Ruševije i Klake, Krapinskom ulicom te ulicom Pere Devčića do ulice Maršala Tita. Za to vrijeme će Krapinska ulica postati jednosmjerna u smjeru sjevera prema željezničkoj pruzi. Autobusi javnog gradskog prijevoza prometuju redovnom trasom prema voznome redu. Planiran je završetak radova je 28. listopada. Sugrađane molim za razumijevanje, za možda ponešto oteženi promet u tih 7 do 10 dana koliko će taj posao trajati. Gradska knjižnica Ante Kovačić objavila je natječaj za izradu murala na svom ulazu, čiji motiv bi se odnosio na knjižničnu djelatnost. Razlog zbog kojeg smo objavili natječaj za izradu murala ispred knjižnice je taj što jedan od vanjskih zidova knjižnice služi kao jedan neformalni javni pano. Kako je naša djelatnost vrlo tiha i samozatajna, nastojimo iskoristiti da postane što vidljivija u sredini u kojoj djelujemo. Korisnike bi tako u buduće na ulazu trebao dočekivati umjetnički izraz koji će doprinijeti vizualnom identitetu knjižnice. Koristim priliku da pozovem sve umjetnike koji su zainteresirani za ovakav vid izražavanja da učine svoju knjižnicu što vidljivijom u Zaprešiću. Zainteresirani za izradu murala mogu se prijaviti do 9. studenog, a realizacija se planira do 29. studenog uz 55. obljetnicu knjižnice. 25. listopada u gradskoj knjižnici Ante Kovačić s početkom od 9:30 umirovljena učiteljica Paula Ilić družit će se s djecom kroz jesensku priču o kukuruzu, jabuci i zajedništvu nekadašnjeg zaprešićkog kraja. 25. listopada povodom obilježavanja Svjetskog dana audiovizualne baštine u gradskoj knjižnici Ante Kovačić održat će se koncert grupe Odran s početkom u 19:00.
25. listopada u galeriji Razvit s početkom u 19 sati održat će se otvorenje izložbe Irene Škrinjar Nemir i mir. Od 15.10.2013. godine do 24.06.2014. Gradska knjižnica Ante Kovačić održavat će dva puta tjedno besplatne radionice za informatičko i informacijsko opismenjavanje osoba treće životne dobi. Grad Zaprešić objavio je poziv za predlaganje programa javnih potreba u društvenim djelatnostima za 2014. godinu. Poziv za javne potrebe u društvenim djelatnostima otvoren je za područja predškolskog odgoja, školstva, kulture, tehničke kulture, sporta, socijalne zaštite i zaštite zdravlja. Više informacije o pozivu možete potražiti na web stranicama grada Zaprešića www.zapresic.hr.